Sada to lovački savez radi na malo drugačiji način, više pažnje posvećamo da li je zaista došlo do naleta vozila na divljač. U puno slučajeva bili smo svjedoci da nikad nisu pronađeni tragovi divljači, niti krvi, niti dlake, ničega, a osiguravajuće društvo je isplatilo štetu, jer je bilo svejedno, jer su nakon toga tužili lovački savez, odnosno društvo lovačko, koje je moralo nadoknaditi štetu osiguravajućem društvu.